moi je suis pas en train de dire. Pete bojne naizmjenice pročitati imena poginulih na ovom području poginulih Tigrova. Bojni Galeković, gdje mi je? Ajde, dođite tu. Hađina Zvonimir, 21 godina. Grašo Bernardo, poginuo sa 25 godina. Kunac Andrija, 28 godina. Opačić Goran, poginuo sa 23 godine. Ungeršek Danilo, 20 godina. Čaleta Miladin, poginuo sa 39 godina. Vešligaj Josip, 18 godina. Fac Blaženko, poginuo sa 25 godina. Matanović Ivica, 18 godina. Ađaga Ilija, poginuo sa 18 godina. Horvat Stjepan, 20 godina. Korpar Dario, poginuo sa 21 godinom. Prgomet Željko, 33 godine. Vrančić Darko, poginuo sa 26 godina. Sabol Vladimir, 29 godina. Grđan Josip, poginuo sa 37 godina. Lantak Miljenko,
23 godine. Škorjanec Dražen, poginuo sa 19 godina. Jovan Ivan, 19 godina. Dirković Ivan, poginuo sa 33 godine. Posavec Ivan, 22 godine. Čigir Zdravko, poginuo sa 30 godina. Lucić Miladin, 19 godina. Bajsić Nenad, poginuo sa 23 godine. Levanić Dražen, 21 godina. Bajkovec Branko, poginuo sa 33 godine. Lazar Stjepan, 37 godina. Petriček Ivica, poginuo sa 23 godine. Sad molim Tigrove da polože vijenac skupni za sve naše poginule. Molim predstavnika prve bojne u to vrijeme Tigrova da dođe. Dragi suborci i prijatelji, sve vas iskreno od srca pozdravljam na 30. obljetnici obilježavanja akcije obrane Starog Grabovca Novske zapadne Slavonije. Sa osobitim poštovanjem pozdravljam vas, drage supruge i majke, očevi, kćeri i sinovi i drugi članovi obitelji naši poginuli i preminuli suboraca i prijatelja hrvatskih junaka i vitezova. Iskreno od srca, u ime svih nas, Tigrova, dragovoljaca iz Križevaca, Tigrova iz 5. bojne Varaždina, Tigrova iz antiterorističke satnije ili izvidničko-vježbaničke satnije, domaći momaka koji su bili s nama tu, pozdravljam i izražavam iskrenu prijateljsku, ljudsku i vjerničku sućut. Stojim pred vama ovdje kao jedan od vas, ponosan i radostan. Evo što je nakon 30 godina možemo se vidjeti i oživiti uspomene na te teške, ali slavne i ponosne dane. Sad ću zavoliti predstavnika 5. bojne. Poštovani članovi obitelji naši poginuli suboraca, dame i gospodo, dragi suborci, okupili smo se ovdje da odamo počast našim poginulim suborcima koji su za izgradnju ove naše lijepe države dali najviše što su imali, a to je njihov život. Okupili smo se da pokažemo da ih nismo i da ih nećemo zaboraviti nikada. Pripadnici 5. bojne su na Novljanskom ratištu bili od kolovoza 1991. godine pa sve do travnja 1992. godine. 90. godina smo bili, danas jesmo
a sutra ćemo biti i dalje za Hrvatsku kao Tigar. Hvala vam. U 91. godine je ovdje bila i izvidničko divizijska satnija prve gardijske brigade Tigrovi sa tadašnjim zapovjednikom Antom Gotovinom. Ima li neko od njih da kaže koju riječ? Hvala Nisi Marija, evo, sve vas srdačno pozdravljam. Bio sam pripadnik izvidničko-diverzanske bojne pod tadašnjim vodstvom generala Ante Gotovine, našeg velikog vojskovođe. Zovem se Josip Brnjak. Bili smo dosta motivirani zato što je general Gotovina uvijek znao kako kroz obučne korake pokazati nam kako se mogu provesti neke specijalne zadaće. Da. Dignuti smo iz baze sindikalac na Sljemen u noćnim satima i maltene došli smo nepoznato u grad Novsku sa zadaćom da pokušamo spriječiti naviranje, odnosno dolazak snaga Banjalučkog korpusa. Svega nas 30-ak gdje smo sa protuoklopnim oružjem, osom i zoljama zaustavili tenkove koji su bili u koloni njih najmanje 10-ak. Klek mi je punio osu i tad sam gađao iz te ose i rekao sam: Bože, daj da samo probam to pogoditi. Da. Pustili smo ih jako blizu i uspjeli smo uništiti prvi tenk gdje su oni stali. Da. Misli su da je s naše strane velika sila, međutim nas je bilo stvarno jedan oječan konvencionalni vod. Da. Rekao je Klek: idemo uništiti drugi tenk, Josip, probaj ga pogoditi. Međutim, ja sam ga malo samo okrznuo, promašio i to je bilo dovoljno da oni vide da ipak nas ima. Jel? I nakon toga oni su se zaustavili i okrenuli su se i pošli su nazad. Da. Želim vam reći da je to bila borba Davida i Golijata, da su oni bili puno, puno jači što se tiče tehnike. Uz Božju pomoć mi smo uspjeli obraniti. Ponosan sam što sam danas ovdje, zahvalan sam Bogu što mogu biti dio vas. Evo, toliko me neka sjećanja. Hvala vam lijepo i vidimo se toliko dan. Predstavnike Starog Grabovca i Novske. Ja sam Marija Vidaković-Jež, predsjednica sam mjesnog odbora Stari Grabovac. Ja vas sve srdačno pozdravljam u svoje ime i u ime cijelog mjesnog odbora. Želim vam svima zahvaliti što ste došli u Stari Grabovac, odat počast poginulim dečkima i drugima koji su ostavili svoje živote na oltaru domovine. Hvala vam svima što ste uz naše dečke branili naš Stari Grabovac i našu domovinu. Ja se nadam da će se ovakva obilježavanja nastaviti i da se ovi ratni događaji nikad neće zaboraviti. To je naša povijest. Hvala vam. Poštovane obitelji poginulih hrvatskih branitelja, Tigrova, poštovani Tigrovi, tri stvari vam želim danas reći. Zadužili ste nas s ovim upaljenim lampionima iza kojeg svakog stoji jedno ime. Vi ovdje živući zadužili ste nas svojom hrabrošću da ovdje u Novskoj, u Starom Grabovcu branite i svoj dom. I zadužili ste nas danas, dan uoči našeg dana grada Lukova, što smo se okupili ovdje i još jedan put ponovili. Nismo zaboravili. Ni one koji su utkali svoje živote u temelje slobodne Hrvatske, ali ni one koji su bili njima rame uz rame i danas ovdje svjedoče što je to bilo 91. ovdje u Starom Grabovcu. I da iz godine u godinu ponovimo da nismo zaboravili. A upravo one koje nismo zaboravili i kojima smo upalili lampion, spomen nekim traje živih dok nas bude.
Zahvaljujem gradonačelniku Novske. Želim pozdraviti prvenstveno predstavnike obitelji, to jest obitelji naših poginulih Tigrova. Želim pozdraviti vas koji ste ovdje okrvarili, koji ste prolili svoju krv i sve vas koji ste nas, dok smo ranjeni ležali, čuvali, pazili i nastavili borbu i sačuvali Stari Grabovac. Prošlo je 30 godina, više godina nego što smo većina tada imali kad smo se ovdje borili. Ali eto, mi smo tu. Stojimo na temeljima ove države, na temeljima koje su armirani njihovim kostima i našom krvlju. I moramo biti sretni. Ne tužni, sretni što gledamo nove generacije koje stasaju, nove generacije koje nas mijenjaju, vjerujte u njih. Moramo se klanjati sjenama prošlosti. Svi mi osjećamo još vonj baruta i vatre, ali moramo uživati u sjenama ovih novih građevina. Osjećamo miris obrađene zemlje, mirišemo vrtove i voćnjake. I zato još jednom budite ponosni jer ste pobjednici. Budite ponosni jer ste stvorili obitelji, imate djecu, unučad. Budite ponosni jer ste poznavali junake što padoše u borbama i one druge što su do sad umrli nakon rata, a bili su s nama. Budite ponosni, ali uvijek poštujte sjene ovih tu junaka koji to nisu doživjeli. I drugi dio lijepe naše domovine, drugi dio koji se, razmislite sami zbog čega izostavlja, pjeva se uvijek prvi dio, a drugi dio je ono što nas možda i više veže uz ovaj Stari Grabovac. Magla, što li unu skriva? Nil to naših jauk, turobni? Tko li moleć smrt doziva? Il slobodni ili su robni? Rat je, braćo, rat, junaci. Pušku hvataj, sablju paši. Sedlaj konja, hajd pješaci, slava budi gdje su naši. Buči bura, magla projde, puca zora, tmina bježi. Tuga mine, radost dojde, zdravo, slobost, dušman leži. Veseli se tužna mati, padoše ti vrli sini. Ko junaci, ko Hrvati, ljaše krvcu domovini. Teci Sava, hitra, teci, niti Dunav silu gubi. Sinje more svijetu reci, da svog doma Hrvat ljubi. Dok mu njive sunce grije, dok mu hrastje buravije, dok mu mrtve grob sakrije, dok mu živo srce bije. A sada vas čujem, za Hrvatsku kao Tigra! Otpust! Viteza Leonarda Biloglava i da mu iskreno zahvalimo na svemu ovome što ovih godina čini da se ovo mjesto, da se naši poginuli, preminuli ne zaboravim. Hvala ti, Leo. Thank you.
Izložili svoje živote, ne bi li obranili naše mjesto, Stari Grabovac, Novsku, a zapravo branila se ovdje i Hrvatska. Drago nam je što ste danas ovdje među nama, što se možemo sjetiti tih dana. Rekli bismo dana slave ponosa i zajedništva vas koji ste izložili svoje živote. Mnogi, 22 poginula su ovdje u Starom Grabovcu. Najmlađi je 18 godina, a najstariji je 33 godine. Zahvalimo gospodinu Bogu za te hrabre mladiće, za te branitelje naše domovine. Nisu dočekali slobodnu i neovisnu domovinu Hrvatsku, ali vjerujemo plemenitom borbom, poštenom borbom i molitvama koje upućujemo uvijek za naše branitelje, neka im dobri Bog podari onu vječnu domovinu, domovinu u Kraljevstvu Božijem. Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Zamolila bih vas samo za jednu minutu pozornosti. Obzirom da ste svi završili sa kuhanjem svojih kuhanja, pripremite pa jedan po jedan dođite ovdje do djevojaka, do bijele kućice, predati uzorak i izvući svoje koverte sa brojevima. Hvala! Stari Grabovac napadan je mjesecima. Branile su ga razne postrojbe. Poginulo je mnogo branitelja, ali Stari Grabovac nikad nije pao. Postao je simbolom otpora grupice ljudi spram vojne sile, prednosti obrane spram napada, ljubavi prema svojem spram pohlepi za tuđim, simbolom pobjedničke taktike Tigrova do zadnjega ka svetom cilju. To je naša povijest.